put križa, Isusovih i naših ruku. Isuse, s tobom smo na početku tvoga i našega puta križa. Pozivaš nas na nasljedovanje, potičeš nas da svaki dan prihvaćamo svoj križ i idemo za tobom. Neka nam put tvoje muke bude put utjehe, neka nam tvoje riječi i djela budu poticaj i snaga za promjenu u životu, neka nas tvoji susreti otvore za trpljenje naših bližnjih, neka nas tvoje svete ruke povedu putem Božjeg milosrđa, pravednosti i praštanja. Naše pameti, srca, naše putove i djelovanja prosvijetli i okrijepi svojim darivanjem i ljubavlju da nam put križa uistinu bude put spasenja. Amen. Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Svezane ruke. Postoje ruke pravednika čiste od zla i ruke radnika prljave od teškog rada za svoju obitelj. Postoje oprane ruke bešćutnih moćnika i prljave ruke zločinaca zaštićenih u svome zlu. Postoje oprane ruke silnika i prljave ruke nemoćnih da promijene nevolju za koju su svezani. Postoje ruke licemjernog Pilata, oprane u vodi ravnodušnosti i nebrige za sudbinu pravednika i svezane ruke nedužnoga čovjeka. I uvijek se nađe netko da silniku poslušno opere ruke, a nevinoga čvrsto sveže. Dok sluša povike raspni ga, raspni, Isus ne može oprati svoje ruke, niti se njima braniti. Kao što se ne mogu braniti ni ljudi svezani zlim izrabljivanjem, zarobljeni u doživotnu bijedu, gurnuti u ralje poroka i zatvoreni u kavez kriminala, ljudi ograđeni bodljikavim žicama mržnje i nepodnošenja. Njihove ruke su svezane i izmučene poput Isusovih, ali i slobodne za povjerenje u Božju blizinu i vjernost. Isuse, uz tvoje svezane ruke stavljamo ljude sputane nepravdom, nasiljem i mržnjom, nedužne zatvorenike i pogažene pravednike. Pogledaj one koji su na rubu društva i zaboravljeni, a koje i mi često zaobilazimo i u sebi preziremo. Otvori nevino osuđenima i nepravedno svezanima put u novi život i budućnost. I sačuvaj nas od lažnog pranja ruku i služenja pilatima ovoga svijeta. Amen. Druga postaja. Isus prima na se križ. Slobodne ruke. Silnici ne podnose slobodu ljudskih ruku,
jer ona kazuje da ljudski život nije milost ohole i tlačiteljske vlasti, niti sažaljenje moćnih, nego dar Božje ljubavi koja oslobađa. Zato silnici terete krivim optužbama slobodne ljude, tovare im ogromna bremena, pritišću i satiru do zemlje. Tereti mogu biti različiti, nepravedni zakoni, neljudski odnosi, okrutni običaji, lažne priče, duhovno mučenje. I uvijek se nađe netko da teretu pridoda još jedno krivo svjedočanstvo, grubo djelo ili bezočnu optužbu. Isusove slobodne ruke prihvatile su nezasluženi križ. To je bio jedva shvatljivi križ osude, poniženja i patnje, teški križ samoće praćene bijegom i distancom do jučerašnjih pratilaca i prijatelja. U tome Isusa slijede oni koji prihvaćaju život na rubu besmisla zbog dugotrajne bolesti i patnje, zbog preranog gubitka voljenih, zbog unebo vapijuće nepravde koju trpe. S njime prihvaćaju svoj križ oni čiji se život raspao u bezbroj komadića i čija je nada još samo u snazi koja od Boga dolazi. Isuse, u križu si prihvatio naše čovještvo i njegove bezdane tegobe i pitanja, ali i veličinu ljudske slobode. Daj i nama slobodne ruke da prihvatimo svoj križ. Prikazujemo ti sestre i braću koji su prihvatili svoju samoću, ostavljenost, svoju bolest i starost, svoje siromaštvo i usviljenost, koji su slobodno prihvatili nepravdu i progone poradi tebe. I ne dopusti da tovarimo križeve na živote naših bližnjih. Amen. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Slabe ruke. Kad pravedan čovjek posrne i padne pod teretom križem, zluradost obuzme srca opakih ljudi. Ima li za njih ljepšega prizora nego kad se pokaže da djelo njihovih ruku donosi plod? U našem društvu i zajednicama ima dosta radovanja zbog padova drugih, ima ružnog uživanja u nemoći bližnjega, ima bezosjećajnih koje tuđe posrtanje i padanje nimalo ne dira. I uvijek se nađe netko da se zlobno nasmije nad palim čovjekom. Isus je pao odmah na početku. Kad čovjek prvi put pada pod životnim teretom, još postoji obzor, postoji nebo na koje se svraća pogled i u koje se upućuju molitve. U svome padu Isus je osjetio tugu i nelagodu posrnulih ljudi, razočarenje onih koji su ga izdaleka pratili, kao i uživanje neprijatelja i njihovu želju da ga još jače i teže muče. Slabe ruke ipak ne ostaju oslonjene o zemlju. Prihvaćaju ih i podižu svete očeve ruke. Isuse, tvoj prvi pad je upisan u povijest ljudskih padova. Pogledaj u obzoru neba svoju palu braću i sestre i osnaži njihove slabe ruke. Ne ostavi ih same, nego ih blago podigni i povedi dalje svojim putom. Pomozi im da prihvate ispružene očeve ruke. Nas, Isuse, sačuvaj od umišljene pravednosti i od zluradosti zbog padova i slabosti naših bližnjih. Amen. Thank you.
Četvrta postaja. Isus susreće svoju majku. Majčinske ruke. U svijetu uspjeha mnogi se odriču slabih. Imati nekoga slaboga, posrnuloga u obitelji, često se doživljava kao teška sramota. Zato predstavljamo sebe i svoje u lažnom svjetlu. Pokazujemo svoju jaku, uspješnu stranu, koliko god se sve u nama slamalo i tonulo u beznađe. Danas se mnogi prikazuju grubijanima kako bi prikrili svoju nutarnju nejakost. I uvijek se nađe netko da potiče i hvali grubost kao mjeru uspjeha. Majka svoje dijete ne gleda kroz uspjeh, niti majčine ruke zaboravljaju nježnost s kojom su svoje dijete nosile i podizale. Marija jednom rukom dodiruje Isusovu muku, miluje njegovo lice, a drugom pokazuje na svoje srce. Ono je uvijek blizu, pomaže i ne gubi nadu. Isusov susret s majkom dao mu je novu snagu i povjerenje u moć nježnosti. Isuse, ti si susreo bol svoje majke. Budi blizu majkama koje gledaju nemoć i bol svoje djece. Nama koji te slijedimo, pomozi da majčinskim rukama podupiremo bolesne patnike ishrvane, te da im svojom nježnošću posvjedočimo Božju blizinu usred njihove muke. Prikazujemo ti one čiju smo nježnost i blizinu zaboravili. I očuvaj naše ruke, jezik i srca od grubosti prema bližnjima. Amen. Peta postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Solidarne ruke. Svaki dan gledamo slike bijede, stradanja i umiranja tolikih ljudi. Ako nas i dirne poneki prizor, brzo ga potisnemo i nastavimo svojim putem o svom poslu. Poput Šimuna Cirenca koji je samo htio kući nakon posla u polju. Ili poput svećenika i levita koji su žurno prolazili, okrećući glavu od izranjenog čovjeka usput. I mi mislimo, netko će već pomoći ili neka se sami nahrane, izbave, spase. Uvijek netko doda da su takvi sami krivi za svoje bijedno stanje. Isus je mnogima pomogao. Sada je njemu potrebna pomoć. Pružiti ruku u nevolji nekome, dodati svoju ruku u nečijem teškome poslu, znak je solidarnosti i priznavanja. Pomoć je uvijek uviđavna, konkretna, djelotvorna. Ona je znak da se ljudi još nisu pretvorili u bešćutne neljude i da još u sebi čuju Božji glas i poziv. Isuse, iznemogao si i potrebit si. Uz tvoju muku stavljamo sve nevoljne koji su naša braća i sestre i koji trebaju ne bilo koga, nego baš nas. Svojim duhom potakne nas da priteknemo u pomoć potrebitima i bijednima. Naše ruke učini solidarnima i spremnima na pomaganje, osobito tamo gdje nam se ne može uzvratiti. I molimo te, sačuvaj nas od ukočenih iskrštenih ruku. Amen. Šesta postaja. Veronika briše Isusovo lice. Hrabre ruke.
Mnogi ljudi se kriju iza kolektivnog djelovanja mase. Zato se lako rasplamsa masovna mržnja prema drugima, prema izbjeglicama, prema ljudima koji su po Božjem davanju različiti, prema onima koji djeluju i misle drukčije od nas. U masi nas često vodi strah od nepoznatog i budi prastara bojazan. Neće biti dosta za nas ako podijelimo, ako pokažemo osjetljivost. I uvijek netko uzvikne da treba pokazati zube i unaprijed se osigurati. U mržnji i osuđivanju koje je poput zida okružilo Isusa, našla se jedna žena koja je imala hrabrosti i osjetljivosti, koja se nije prepustila masi. U Veronikinom rupcu pokazuje se snaga ljudskog srca koje ne pristaje na djelovanje svjetine niti na okrutnost, nego na Isusovu licu vidi Božje lice. Ženine hrabre ruke, Veronikine osjećajne ruke su spasile čast ljudskim rukama i uzvratile Isusu za njegovu dobrotu dok je u ime Božje tješio, oslobađao, isciljivao, podizao i spašavao. Isuse, doživio si bezdan ljudske mržnje, ali i snagu ljudske osjetljivosti. Hvala ti za ljude koji istupaju iz bojnih redova mržnje i u drugima gledaju bližnje, vide sestru i braću. Daj postojanosti onima koji su odlučni u pomaganju, susretanju, otvaranju svog života za nevoljne. I ne dopusti da nas strah od drugih i povici mržnje odvrate od toga da ti obrišemo lice kada te susretnemo u našim bližnjima. Amen. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Nemoćne ruke. Drugi, ponovljeni pad, znak je nesnalažljivosti s kojom se teško mogu pomiriti ljudi usmjereni samo na učinak i krajnji rezultat. Njihovo pravilo je: jaki opstaju, nemoćni propadaju. Nema mjesta za ponovljene padove i greške. Razočarenje zavlada i među prijateljima i među neprijateljima kada se u ponovnom posrnuću i padu očituje nemoć čovjekovih ruku da se nose s izazovom i teškoćom. I uvijek se netko začudi da je pali tako slab. U Isusovu drugom padu obzor se dodatno suzio. Oko njega su sada samo ljudi kao bojažljivi promatrači ili pakosni protivnici. Prvi zaboravljaju težinu križa, drugima već dosađuje prizor posrtanja i nemoći. I jedne i druge sablažnjava Isusova nemoć. Njegove ruke, koje su mnogi gledali u djelima moći i vjerovali da su sposobne suočiti se sa svakom nevoljom, kušnjom ili zlom, nemoćno leže u bijednom prizoru. Njegove ruke nemoćno se pružaju u Božju utjehu. Isuse, dok si iscrpljen ležao u prašini, razumio si bol ljudi koji posrću i padaju pod svojim križevima. U tvoj pad stavljamo one koji se još jedva nose sa životnim problemima i nedaćama, koje smo onesposobili nevoljama i preopteretili poslovima, koje smo srušili lijenošću, alkoholom, ovisnostima, kojima se čini da više ne mogu dalje te odustaju i od drugih i od sebe. Budi im ti, iznemogli Isuse, snaga i pomoć.
a nas očuvaj od sablažnjivanja nad padovima pod teškim križem. Amen. Osma postaja. Isus tješi žene iz Jeruzalema. Pobožne ruke. Vjernici često tješe u prazno. Čak s površnom i neiskrenom pobožnošću pristupaju nevolji i muci bližnjih. Ruke vjernika znaju biti sklopljene kad bi morale biti pružene, molitveno raširene kad bi trebale konkretno pomagati. Svojim riječima pobožni više sude nego što tješe, više glume nego što iskreno sažaljevaju. Tko tješi, mora i sam biti dirnut utjehom. Tko suosjeća, mora i sam osjetiti bol. I uvijek netko među nama misli da se utjeha može tek pobožno izbrbljati. Jeruzalemske žene su i zadnja postaja suosjećanja i utjehe na Isusovu putu križa, ali i postaja koja nas vraća na naš život. Ruke jeruzalemskih žena pružene su prema Isusu da mu iskažu sažaljenje i pokažu svoje suze nad njim. A Isus ih upozorava da se suze mogu pretvoriti u praznu kuknjavu, u predstavu kojom se skriva vlastiti grijeh i grijeh svojih bližnjih prema kojima smo pristrani. I u muci Isus ostaje zahtjevni učitelj koji traži da čovjek očisti svoje srce i kuću kako bi mogao ispravno vidjeti svoga bližnjega i sažaliti se nad njime. Isuse, tebe su drugi tješili. Daj i nama snage i spremnosti da tješimo ožalošćene, usviljene, zaboravljene. Pokaži nam put iskrene pobožnosti kojom se ide u Očevo kraljevstvo i pouči nas da se ispravno i iskreno sažalimo nad svojim jadom i bijedom naše braće i sestara. Neka naše suze nad tvojom mukom budu početak našega puta obraćenja i novoga života. I ne dopusti da postanemo bešćutni. Amen. Deveta postaja. Isus pada treći put pod križem. Skršene ruke. Uživanju i radovanju muci drugoga jednom dođe kraj. Ne zbog promjene mučitelja niti njihova uviđanja da su postupili krivo i loše, nego zato što su se zasitili prizora te im treći pad više ne pruža očekivano zadovoljstvo. Zato treba sve što prije i brzo završiti. Kao što se brzo završavalo s logorašima, ratnim zarobljenicima, uhvaćenim izbjeglicama, nasmrt preplašenim ljudima usred vihora rata i nasilja. I uvijek netko s visoka kaže da takvi i onako ništa ne vrijede. Isus je treći put na zemlji koja mu je ostala jedino uporište. Ruke su ga potpuno izdale, tijelo je do kraja onemoćalo.
više nema ni promatrača, jer se tu nema više što vidjeti. Čovjeka prostrta po zemlji mogu još podići jedino tuđe ruke. Isusove ruke su dijelile kruh i doticale bolesne, blagoslivljale i hrabrile, tumačile i tješile. Sada su samo skršene ljudske ruke bez nade i mogućnosti za dalje. Isuse, u tvom trećem padu bio si do kraja Adam, čovjek od praha zemaljskog. Molimo te za svu djecu majke zemlje, za sva njezina stvorenja prema kojima se tako oholo odnosimo, zlorabimo ih i uništavamo. Daruj ljudima svoga duha da štite i čuvaju Božja stvorenja i tako uistinu budu Božja slika u ovom svijetu. Molimo te za one koji se više ne mogu dignuti iz svoga pada. Ne dopusti da ih zaobiđemo i zaboravimo. Amen. Deseta postaja. Isusa svlače. Pohlepne ruke. Kod golotinje uglavnom zaboravimo na pohlepu ruku koje iskorištavaju drugoga i otimaju mu što god mogu. Otimaju slobodu, dostojanstvo, lice i ime. Oduzimaju društvene odnose i mogućnost da se čovjek izrazi kroz rad i riječ. Na kraju tog procesa čovjek ostaje gol. Takva golotinja je neizmjerno gora od one nad kojom se redovito sablažnjavamo. I uvijek se nađe neki branitelj čudoređa da zatvara oči pred takvim prizorom. Isus je ostao bez odjeće, bez one zadnje zaštite čovjekova dostojanstva. Pohlepne ruke otele su i to. Ali na svom putu križa Isus nije tek pasivni patnik, nije onaj s kojim ljudi po volji raspolažu. I dok ga drugi slače, on se sam daruje i slači. Dopušta da ga opljene do njegove gole ljudskosti i postaje do kraja jedan od ljudi. Postaje poniženi patnik koji usred pohlepe, nasilja i zla daruje novo ime razgoličenim ljudima i zaogrče ih ljubavlju. Isuse, pred tvoje oči stavljamo gola tijela svojih sestara i braće. Tijela koja su sama kost i koža, isprebijana i ogoljena u svome dostojanstvu. Opljačkana tijela, tijela ušutkana aparatima moći, tijela zavođena i zlostavljana, tijela silovana i odbačena. Udijeli im snagu za novi početak i povjerenje u Božju ljubav. I srce nam očuvaj od pohlepe i pohote. Amen. Jedanaesta postaja. Isusa pribijaju na križ. Prikovane ruke.
Svoje darove čovjek može izopačiti i okrenuti protiv sebe i drugih. Umjesto da čini dobro, počinje ponižavati i mučiti druge, počinje onemogućavati dobro. Može sebi i drugima prikovati ruke manama, porocima, ovisnostima, zlom. Može bližnje pribijati na osudu zbog riječi, uvjerenja, vjere, nacije, boje kože, spola, te ih izručivati progonu i zatiranju. I uvijek će netko primijetiti da takvima nije mjesto među nama i da ih treba pribiti na stup srama. Od Isusa na križ raspetoga neizmjerno je daleko misao o rukama koje su sposobne učiniti nešto i koje mogu biti nježne. Na njegovim rukama ništa nije ostalo osim skandalozne nemoći. Isusove pribijene ruke su tužna opomena na bezdan ljudske okrutnosti. U Isusovim prikovanim rukama su ipak skrovište našli nebrojeni ljudi, obespravljeni i lišeni dostojanstva, ljudi kojima je ostao jedino krik u Božje srce i njegovu samilost. Isuse, u bol tvojih raspetih i na križ pribijenih ruku stavljamo svu izmučenu braću i sestre, sve ljude koji su prikovani za svoju neimaštinu, beznađe i sramotu. Daj nam snage da na ljudsko zlo ne uzvraćamo zlom, nego slobodom praštanja. Ne dopusti da sebe prikujemo u nasilje, bešćutnost i praznu uznositost, nego daj da gradimo svijet ljubavi i dobrote. Amen. Dvanaesta postaja. Isus umire na križu. Raširene ruke. U smrti neki nalaze utočište pred svjetskim zlom, neki pak traže zadnji sud pred nabujalom nepravdom. A smrt je oduvijek bila i pogodno rješenje za nepoželjne, za neprijatelje, za poražene, za slabe. Naše doba je obilježeno nepreglednim milijunima pogubljenih, užasnim plesom smrti, kricima nedužnih žrtava. I uvijek se nađe netko da opravdava svoj tabor ubojica. Isusova smrt je kraj ljudskog puta. Jedni su u njoj vidjeli opravdanje vlastite šutnje i pristanka na zlo, jer ni sebe nije mogao spasiti. Drugima se tek otvorio ponor neuspjeha i izdvajanja, jer su se nadali sve do zadnjeg Isusova krika. U umirućem Isusu, u njegovim raširenim rukama, stranac podnokriža je ipak prepoznao Božju svemirsku prisutnost. Doista, ovaj bijaše Sin Boži. Isuse, i naše će ruke jednom pohoditi trenutak smrti. Molimo te, daj nam povjerenje da poput tebe predamo svoj život u očeve ruke. Pogledaj sve umiruće, osobito one koji umiru u gorčini ostavljenosti i samoće. Primi u svoje kraljevstvo ubijenu djecu Božju. Zagrli sve žrtve okrutnosti, progona i mržnje. Sačuvaj nas, Isuse, od toga da mislima i rukama donosimo smrt bližnjima. Amen. Trinaesta postaja. Isusa skidaju s križa.
predane ruke. U knjizi ljudskoga zla zabilježena je okrutna i uvijek moderna epizoda u kojoj se najbližnjima uskraćuje pijetet prema pokojniku. Koliki samo i dan danas traže svoje pokojne i nailaze samo na šutnju i udruženost u zlu. Kolikima je uskraćen i spokoj u smrti. Nisu spušteni mrtvi u naručje bližnjih, nisu položeni ruke tuge i ljubavi. I uvijek se nađe netko da dijeli mrtve i uskraćuje zadnji zagrljaj. Skidanje s križa i polaganje mrtvoga Isusa u majčino krilo ne ostavlja ravnodušnim. Pretežak je križ koji majka, koji roditelj osjeti kad primi u naručje tijelo svoga mrtvog djeteta. Majčinske ruke nježnosti i podrške, razumijevanja i brižnosti sada su ruke boli i tuge. Iz njih se čuje jauk majke Isusove, jauk nepodmirene boli zbog smrti ljubljenog sina. Pa ipak su one i ruke povjerenja i nade predane u Božju vjernost. Isuse, tvoja majka je prošla svoj put križa. U Božje ruke polažemo sve majke koje se ne mogu utješiti zbog gubitka djeteta, ali i majke čije je srce ranjeno nerazumijevanjem i neosjetljivošću njihove djece. Svojom blagošću iscijeli njihove boli i podrži ih na putu nade koja nikad ne umire u majčinom srcu. Neka nam Marijine suze podare utjehu u našim bolima, a ti nam udijeli majčinsko pouzdanje i ruke predane poslu i ljubavi. Amen. Četrnaesta postaja. Isusa polažu u grob. Prijateljske ruke. Kad od nekoga očekujemo korist, hvalimo ga, ulagujemo se i činimo ono što želi. Kad više nema koristi, često okrećemo glavu. Kad čovjek više ne može biti od koristi, prestaje li išta značiti? Prestaje li biti čovjek? Kad ljudske ruke više ništa ne mogu, jesu li one manje ljudske? Toliki ljudi su danas iskorištavani, na najbezočnije načine izrabljivani, da je njihova smrt i ukop zapravo zadnji veliki nepotrebni trošak. Uvijek se nađe među nama onih koji i od mrtvog čovjeka traže korist za sebe. Vjerni prijatelji su iskazali počast mrtvom Isusu i položili ga u grob. Mrtav čovjek potpuno ovisi o drugima, o njihovim rukama koje ga nose i čuvaju, koje ga sada s poštovanjem pokapaju. Polaganje Isusa u grob je čin milosrđa koji neće označavati tek tužna šutnja i oštra bol, jer je Isusov ukop bio predanje iz ljudskih, prijateljskih ruku u svete ruke Božjeg života. Njegovo ljudsko tijelo nije položeno samo u kamenu grobnicu, nego u vjernu Božju ljubav koja je jača od smrti. Isuse, tvoji prijatelji su ti iskazali djelo milosrđa. Prikazujemo ti sve shrvane tugom zbog odlaska najbližih i voljenih i molimo da ih ti utješiš i osnažiš nadom u Božju vjernost.
sjeti se svih onih koji nemaju ni groba, čija su mrtva tijela bacana i razvožena kao otpad. Udijeli im svoj mir. Naše pokojne neka utješi zadnja riječ Božje ljubavi, milosrđa i života. I ne dopusti da nam i jedan grobni kamen zatvori put u život. Amen. Isuse, išli smo za tobom na tvome putu križa i odmjeravali svoje ruke s tvojim rukama. S tobom smo nosili i svoje životne križeve. Molimo te da nam tvoj put križa bude put povjerenja u Božju vjernost, put nade za naš svijet i put ljubavi i suosjećanja prema nevoljnim patnicima. Neka nas tvoja muka spasi, a tvoje uskrsnuće otvori put u život u svete Božje ruke, jer ti živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.